Dobrodošli nazad u N1 studiju Živo, puno aktualnih tema, puno zanimljivih gostiju. Jedan od njih stigao nam je u studio, Ivan Bekavac, voditelj Savjeta za zdravstvo Mosta. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i gledateljima. Sad sam točnu funkciju rekla, ali ovo za zdravstvo je jako bitno. Idemo krenuti upravo od sustava zdravstva. Evo, nove promjene u tom sustavu, novi čelni čovjek, dakle novi ministar. Kako gledate na izmjenu, poznajete li ga osobno? Što možemo očekivati ili dolazi čovjek iz sustava odraditi do kraja parlamentarnih i vodstva ove vlade? Jel? Pa evo, nadam se da sa ovim zadnjim niste u pravu. Naime, u dva navrata Most je pokušao opozivom zapravo promijeniti stanje u zdravstvu. Pitala sam vas upravo vezano za smjenu ministra Kunđića, za dolazak novog čovjeka. Spomenuli ste samo u uvodu, toliko smo stigli prije ove izjave, da je Most dva puta tražio opoziv Kunđića. Da, pa prije svega, upravo zahvaljujući interesu javnosti i medija, građani očito mogu nešto mirnije spavati u Hrvatskoj, jer DORH, kako ste rekli, imati će pune ruke posla. Očito postoje interesi za nekretninama bivšeg ministra Kujundžića. Naime, ne veseli me što je bivši ministar Kujundžić razriješen u okolnostima u kojima je razriješen. Uh-huh. Naime, znatno je veća šteta koju je on učinio hrvatskom zdravstvenom sustavu proteklih godina time što nije pravovremeno reagirao kad je bilo potrebno. Nemojmo zaboraviti da je ušao u četvrtu godinu mandata, što je prava rijetkost na ministarskoj poziciji u Ministarstvu zdravstva. Stoga je njegov propust i grijeh još veći. Dakle, dva put smo pokušali opozivom promijeniti ministra u vladi. Nismo uspjeli, ukazali smo na to sa više od 50 razloga, međutim, nije bilo efekta. Kao što vidimo, presudile su neupisane nekretnine. Uh-huh. Što se tiče gospodina profesora Beroša, poznam ga 20 godina, znam da je dobar sugovornik, da ima uho slušača, da ima interes i nedavnim izjavama u medijima pokazao je da razumije goruće probleme hrvatskog zdravstva i uvjeren sam da ćemo i mi dionici u zdravstvenom sustavu i pacijenti i dobavljači u veledrogerijama svi naići na otvorena vrata kod profesora Beroša i nadam se da ćemo uspjeti riješiti neke od tih gorućih problema. Ali znate što je zanimljivo? Evo, dakle, i vi ste osobno liječnik. Svi liječnici koji uđu u politiku i postanu ministri zdravstva, onda bilo bi za očekivati da poznaju problematiku, da poznaju sve ono s čime se susreću svaki dan u radu s pacijentima, od lista čekanja, od stanja u operacijskim salama, od svega ostalog s kojim muči svakodnevno osoblje, jer doista osobno mislim da unatoč svemu, medicinsko osoblje i liječnici čine čuda u ovim uvjetima kako sustav ne funkcionira. I onda se dogodi da liječnik postane ministar i ne napravi dovoljno ili ne napravi gotovo ništa. Pa potrebna je politička potpora. Uh-huh. Potrebna je, dakle, i volja. E sad, i znanje, naravno. To ne sporim. Vjerujem da svi moji kolegice i kolege koji zasjednu u ministarsku fotelju imaju dovoljno iskustva i znanja da mogu započeti neke stvari. Međutim, kako, nažalost, imamo priliku vidjeti, zadnjih godina nije bilo niti političke volje, niti potpore reformama u zdravstvu. I zbog toga, u konačnici, svi naši pacijenti i građani trpe i više nego što bi trebali. Dobro, ali za reforme ove strukturne velike treba ne samo parlamentarna većina, nego i konsenzus, rekla bi, političkih stranaka. Mislite li da će u Hrvatskoj ikada sazreti vrijeme da bez obzira iz koje stranke dolazi o prijedlogom prođe, ako bude dobar? Ovdje je jedna bitna stvar koju treba naglasiti. U Hrvatskoj je prije sada već 8 godina donesena strategija zdravlja. Uh-huh. Ona upravo i ističe u ovoj godini u kojoj smo sada. Temeljem te strategije pripremljen je jedan oblik, jedan niz akcijskih planova, strateških planova koji, nažalost, nisu provedeni u provedbenim aktima niti su zaživjeli u stvarnosti. Dakle, konsenzus postoji već jedno desetljeće oko brojnih mogućih promjena koje su se trebale dogoditi. Nažalost, izostaje politička volja za provedbu strateških planova, akcijskih planova koji su već doneseni, a nažalost, kako možemo vidjeti i u e-savjetovanju ovih dana, upravo su dva krovna dokumenta koji će odrediti budućnost našeg naroda, a to su dokument koji se zove Nacionalni program protiv raka, te Nacionalni program za prevenciju i nadzor kroničnih nezaraznih bolesti. Nažalost,
ti dokumenti koji su ključni u budućnosti naših građana ne spominju se dovoljno u javnosti, nema poziva javnosti da sudjeluju u e-savjetovanju, komentarima i primjedbama kao što bi to trebali u građanskom društvu. I osobno mogu kazati, a ispred Savjeta za zdravstvo Mosta, prepoznate čitav niz nedorečenosti, propusta i u konačnici takvi dokumenti, ukoliko budu doneseni, i dalje će biti, nažalost, tek jedna stepenica u nizu nedorečenosti i propusta koji, eto, obilježavaju već cijelo desetljeće naše zdravstvene politike. Uh-huh. Evo, sad ću vas pitati nešto kao građanina. Osobno mi se čini, dakle, ne niti kao političara, niti kao liječnika. Rekli ste da je malo interesa javnosti za stvari poput prevencije raka, da se jako slabo ljudi uključuju, sve to bave se očito nekim drugim stvarima. Ako prigovaraju, prigovaraju unutar svojih domova ili u nekakvim kućnim krugovima. Evo, zanimljiv je sad bio gospodin Ivo Matičević koji je hodao od Metkovića do Zagreba, želi upozoriti na kolaps sustava što se tiče doline Neretve, ali općenito cijele Hrvatske. Treba li takvih slučajeva u Hrvatskoj biti više? Dakle, imate li osjećaj da nekako narod spava? Prije svega čestitke gospodinu Matičeviću na njegovom požrtvovnom trudu i onome što je učinio, jer je doista skrenuo pozornost javnosti na potrebe reformi u zdravstvu. Uh-huh. Međutim, sjetimo se, nije on jedini koji je hodao, bilo je tu i ljudi koji su križ nosili iz Rijeke do Zagreba. Dakle, očito u našem narodu postoji potreba za promjenama, međutim, nije dovoljno razvijena kritična svijest koja je potrebna. Evo, podsjetit ću vas, dopustite mi par rečenica. Zdravstvena statistika Hrvatske je katastrofalna. Uh-huh. Dakle, ukoliko pogledamo što se prikazuje na Eurostatu, ne samo da ne možemo biti zadovoljni, nego moramo biti iznimno zabrinuti. Kod nas je u porastu smrtnost od šećerne bolesti, dok je u svim drugim dijelovima Europe u padu. Dakle, to su zabrinjavajući podaci koji očito ne nalaze dovoljno odjeka u medijima. Uh-huh. Ja sam iz Velike Gorice, rekli ste, pa ću nastupiti kao građanin. U Velikoj Gorici postoji također jedna diskrepanca između interesa javnosti, koji nažalost nije dovoljan, i stvarnosti i događaja koji obilježavaju našu zdravstvenu statistiku. Naprimjer, imate nedavno donesenu odluku o zbrinjavanju komunalnog otpada koja zaslužuje ocjenu zakonitosti i koja je zapravo alibi za uhljebljivanje kadrova, što je potpuno neprihvatljivo. Međutim, u e-savjetovanju pojavilo se svega nekoliko komentara zainteresiranih građana, što govori kako građanska svijest u Hrvatskoj nije razvijena. Ili primjerice, onečišćenje zraka. U Velikoj Gorici već 2 godine na snazi takozvani akcijski plan za aktivnosti koje je potrebno provesti kako bi nestalo zagađivanja zraka u Velikoj Gorici. Po tom pitanju nije učinjeno ništa. A mjerna stanica koja je trebala mjeriti parametre onečišćenja zraka uopće nije u funkciji. Dakle, to vam govori, građani pitaju, znam ja sam, šetam sa obitelji, ne vidim da radi. Zašto ne radi? Međutim, ne postoji odgovornost sustava prema građanima. Građani nisu dovoljno informirani niti zainteresirani za vlastitu budućnost. Hoće li se i kako to mijenjati, ne znam. Nadam se da hoće. Upravo sam zbog toga i pitala, čini li vam se da nekako narod spava. Evo sad jedan veliki prosvjed u subotu, malo čas je zastupnik u Gradskoj skupštini grada Zagreba prije vas ovdje u studiju petak govorio da vjeruje da će se odazvati velik broj građana Zagreba. Međutim, ono što se dogodi kada se i organiziraju takve veliki prosvjedi, kada to ne čine udruge, nego možda samo inicijativno građani, jako je malo odaziv. To vam govorim zbog toga, rekli ste da ste iz Velike Gorice, evo, vijećnici su kod vas upozorili da se prijedlogom odluke o ovom otpadu koje ste spomenuli oko zbrinjavanja temelji po načelu onečišćivač plaća. Dakle, mislite li da se na ovaj prosvjed treba odazvati, prvo krenuti od grada Zagreba, a onda takve slične stvari provoditi u drugim mjestima, da ljudi kažu e sad je dosta, želimo na takav i takav način živjeti, želimo da se naš otpad, kad ga već mi razvrstavamo, doista odvozi ne zajedno, nego razdvojeno i da se uopće odvozi, a ne da gradovi budu zatrpani smećem kao što je to definitivno slika gradova. Da pače, potrebno je potaknuti prije svega u medijima, jer mediji imaju tu snagu, imaju tu moć. Sjetimo se samo kolikim entuzijazmom naši građani pomažu potrebite kad je potrebno nazvati otvoreni broj telefona u svrhu donacije. Pa sjetimo se samo, milijune se skupe unutar nekoliko dana ili tjedana.
Mišljenja sam da imamo veliki potencijal solidarnosti, altruizma. Međutim, to je potrebno usmjeriti u građansku svijest. Potrebno je, dakle, probuditi potrebu građana da ne budu predmeti nečijeg privatnog interesa. Mm-hmm. Mi smo iz dana u dan svjedoci kako zapravo pojedinci kradu našu mm-hmm. budućnost. Mm-hmm. I vjerujem da ta razina potrebe svijesti među građanima raste, ali nisam zadovoljan sigurno brzinom, vjerujem da mnogi nisu. Mm-hmm. Ali onda, na primjer, evo, dogodi se ovo da Kunčić ode zbog nekretnina, ne zbog nerada u sustavu, kao i pojedinci rekli ste da ono rade za sebe i onda se dogodi da DORH se njima bavi određeno vrijeme i ne dogodi se ništa. Mislite li da to obeshrabruje građana? Pa vjerujem da da. Mm-hmm. Ali ne smijemo izgubiti volju, ne smijemo izgubiti nadu. Uvjeren sam da se mi imamo zbog čega angažirati i boriti. Pred nama je cijela godina predizborna. Mislim da je idealna i sjajna prilika da se pozovu odgovorni, da ih se ispita, da se postave prava pitanja i da se traži odgovornost. To je jedini način kako ćemo moći odgovorno kao građani doći na izbore, iskazati svoju političku volju ili zainteresiranost, jer bez toga građansko društvo u Hrvatskoj ne postoji. Uh-huh. Vjerujem da ćemo ponovo imati jako puno prijedloga kao što ima koje nudi u Saboru. Nažalost, s obzirom na većinu, rijetko koji od njih uopće nađe put da se o njemu raspravlja. Vjerujem da će se ta klima promijeniti. Hvala vam puno. Hvala vama.